Dragi učenici, osmaši, dobar vam dan. Dobrodošli na online sat hrvatskog jezika. Čovječe, pazi da ne ideš malen ispod zvijezda. Tema je mjeseca, a tema našeg današnjeg sata je scenarij i knjiga snimanja. Ja sam Marina Zlatarić, profesorica hrvatskog jezika i vodit ću vas kroz najavljenu temu. No, prije no što uplovimo u svijet filma, poslušajte što se od vas na današnjem satu očekuje. Uspoređivat ćete i prosuđivati slušani tekst s filmskim ulomcima, te otkrivati njihovo značenje na temelju stečenog znanja i iskustva. Izražavat ćete vlastitu procjenu etičke, estetske i idejne razine književnog teksta i filma. Uspoređivat ćete književni tekst s njegovom prilagodbom u filmu. Uočavat ćete sastavne elemente hipermedije, međusobno povezani tekst, slika, video i zvuk. Razvijat ćete vlastiti potencijal za stvaralaštvo. Prepoznat ćete vezu teksta i filma i svijeta koji vas okružuje. Uspoređivat ćete poznate primjere iz književnosti i filma, naravno virtualno. Za praćenje današnje video lekcije pripremite bilježnicu, pribor za pisanje i maštu. Važno je napomenuti da kao i uvijek video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste ostvarili zadane aktivnosti. Fotografija je postala sastavni dio našega dana, posebno selfie, zar ne? Zato upravo s njom i krećemo. Razmislite i odgovorite. Što biste fotografirali na temu Sretan dan? Možda je vaš odgovor lice s velikim osmijehom. Ili druženje vršnjaka u parku. Ili ljuljačka s veselim djetetom. Ili biste možda fotografirali svoju simpatiju. Možda bi to bile sunčeve zrake u krošnji drveta. Ili šarene balone u zraku. Naravno da su vaši odgovori različiti. Zato razmislite i odgovorite zašto. Usporedite svoje odgovore. Različito razmišljamo, različita su nam nadanja, različiti su nam snovi, različite su nam želje, različito doživljavamo pojam sreće. A sada promotrite priloženu fotografiju i iznesite svoje razmišljenja. Koja je riječ najbolje opisuje? Usporedite svoj odgovor. Maštovitost, razigranost, strah, sramežljivost, originalnost ili možda umjetnost. Promotrite i zaključite koje su tajne dobre fotografije. Znati gledati, uočavati i izabrati kadar. Prikazati motiv na način koji ne vide svi već na prvi pogled. Odabrati najoriginalniji plan i kut snimanja. Prisjetite se što povezuje fotografiju i film. Film je fotografija u pokretu. Poslušajte sada što je vrijedno znati. U Hrvatskoj je čak četvrtina igranih filmova nastala prema književnom dijelu. Najpoznatiji naravno Tko pjeva, zlo ne misli, Kreše Golika, nastao prema dnevniku malog Perice Vjekoslava Majera. Ante Babaja snimio je film Breza prema istoimenom dijelu Slavka Kolara. Ritam zločina, koji je snimio Zoran Tadić, nastao je prema dijelu Pavla Pavličića Dobri duh Zagreba. Film može nastati i prema kazališnoj predstavi. Takav je primjer filma Sokol ga nije volio, Branka Šmita, koji je nastao prema istoimenoj predstavi koju je napisao Fabijan Šovagović. Zanimljivost je film koji je nastao prema slikovnici. Sigurno ste svi gledali američki film Noć u muzeju. Taj je film nastao prema slikovnici Noć u muzeju hrvatskog autora Milana Trenca. A sada doznajte i ponovite. Književno djelo treba pripremiti za snimanje filma. Jezik književnosti treba preoblikovati u filmski jezik, scenarij i knjigu snimanja. Adaptacija je prilagodba književnog djela za film. Film može nastati i prema ideji. Filmska izražajna sredstva su kadar, plan, rakurs, pokreti kamere, zvuk.
Prisjetite se što je filmski plan. Plan je udaljenost kamere od mjesta snimanja. Pogledajte primjere vrste planova. Plan, detalj. Krupni plan. Blizi plan. Poluplizi plan. Američki plan. Srednji plan. Polutotal. I na kraju total. Prisjetite se što je rakurs. Rakurs je kut snimanja. Vrste rakursa mogu biti: gornji rakurs, snimanje odozgo; donji rakurs, snimanje odozdo; a možemo snimati i u visini očiju. Ako nije naznačen rakurs tijekom snimanja, snimamo u visini očiju. Prisjetite se što je kadar i usput pogledajte koliko kadar može biti drugačiji, koliko može biti poseban. Kadar je neprekinuta snimka. Može biti statičan, kamera se tijekom snimanja ne pomiče, i dinamičan, kamera se tijekom snimanja kreće. Vrste pokretne kamere su panorama ili švenk, vožnja ili far, kamera na dizalici, kranu, slobodna kamera ili kamera iz ruke, steadicam. Pročitajte ulomak iz dnevnika Ane Frank. Nedjelja, 13. veljače 1944. Draga Kitty, na svoju veliku radost bit ću sasvim poštena. Već jutro sam zamijetila da me Peter neprestance gleda. Ne na običan način, ne znam kako, naprosto ne umijem objasniti. Običavala sam pomišljati da je Peter zaljubljen u Margot, ali jučer sam odjednom osjetila da to nije tako. Učinila sam poseban napor da ga suviše ne gledam, jer kad god sam pogledala, on je gledao mene. A tada, da, tada, osjećala sam u sebi nešto vrlo nježno. Pogovor. Policija je uhitila 8 ljudi iz skrovišta. Pročitajte dio scenarija iz filma Draga Ana i uočite razlike u odnosu na polazni tekst. Prvo. Soba u skloništu, interijer dan. Ana sjedi za stolom. Kamera pokazuje i Petera. Razgovaraju, ali razgovor se ne čuje. Vidi se međusobna simpatija. Čuje se Anin tekst iz dnevnika. Izgovara ga Ana. U pozadini se čuje popularna glazba toga doba. Ana povjerljivo. Nedjelja, 13. veljače 1944. Draga Kitty, na svoju veliku radost bit ću sasvim poštena. Već jutro sam zamijetila da me Peter neprestance gleda. Ne na običan način. Ne znam kako. Naprosto ne umijem objasniti. Običavala sam pomišljati da je Peter zaljubljen u Margot, ali jučer sam odjednom osjetila da to nije tako. Učinila sam poseban napor da ga suviše ne gledam, jer kad god sam pogledala, on je gledao mene. A tada, da, tada. Osjećala sam u sebi nešto vrlo nježno. Drugo. Stubište u skloništu, interijer dan. Kamera prikazuje dolazak policije, pretres dokumenata, razvacane stvari u komodi. Čuje se glazba toga doba koja se nastavlja do kraja 5. scene. Treće. Željeznička postaja, eksterijer dan. Kamera prikazuje vlak, Gestapo i ljude koje Gestapo gura u vlak i zatvara. Vlak odlazi, vide se ruke zatočenih u vlaku. Četvrto. Uspinjača, eksterijer dan. Tinjeđerica se vozi uspinjačom na gornji grad, vide se suze u očima. Uspinjača staje, ona položi ruku na staklo, druga ruka s vanjske strane se poklopi s njenom i odlazi. Peto. Kamenita vrata, eksterijer dan. Ana Frank odlazi kroz prolaz, nestaje u dijelu osvjetljenom suncem. Šesto. Soba, interijer dan. Kamera prikazuje staru prašnjavu komodu. U
Unutar paučine stoji dnevnik. Vidi se rečenica koju je Ana Frank napisala u svojem dnevniku. Papir podnosi više od čovjeka. Pročitajte dio knjige snimanja za film Draga Ana i uočite razliku u odnosu na scenarij. Rimski broj označava scenu. Unutar scene slijede kadrovi označeni arapskim rednim brojevima. Eksterijer je vanjski prostor, interijer je unutarnji. Off je zvuk kojem se ne vidi izvor. Video. Prva scena. Soba u skloništu, interijer dan. Prvi kadar. Američki plan. Gornji rakurs na Pitera. Panorama s Ane na Pitera. Ana sjedi za stolom. Kosa joj je raspuštena. Na vrhu glave ima traku za kosu. Na sebi ima bijelu košulju i crnu haljinu s tregerima. Stol je starinski pun stvari. Dnevnik, olovka, radio, nakit, upaljena lampa, sa strane starinski kofer. Stolac je smeđe boje kao stol, starinski. Vide se zavjese i zeleni i narančasti zid. Na zidu su fotografije obitelji i haljina. Ispod stola su cipele. Peter sjedi nisko pored stola. Kosa mu je duža sa šiškama. Na sebi ima košulju i kravatu. Razgovaraju, ali se razgovor ne čuje. Smiju se. Vidi se da su prisni. Audio. Ana, povjerljivo. I glazba. Off. Nedjelja, 13. veljače 1944. Draga Kitty, na svoju veliku radost bit ću sasvim poštena. Video. Drugi kadar, blizi plan, statična kamera. Peter se meškolji, smiješi i grize usnicu. Gleda Anu. Audio. Ana, povjerljivo i glazba, off. Već jutro sam zamijetila da me Peter neprestance gleda. Video. Treći kadar. Blizi plan, statična kamera. Ana se vidi sa strane. Vidi se dio stola. Ana se okreće prema Peteru. Peter se ne vidi. Audio. Ana, povjerljivo i glazba, off. Ne na običan način, ne znam kako, naprosto. Druga scena. Stubište u skloništu. Interijer dan. Prvi kadar. Krupni plan, gornji rakurs, statična kamera. Vide se dijelovi tijela policije koja dolazi stepenicama. Remen na uniformi. Audio. Zvuk snažnih i grubih koraka i glazba. U ofu. Pogledajte isječak iz filma Draga Ana od 6. minute i 51. sekunde do 8. minute i 17. sekunde i napišite bilješke prema zadanim smjernicama. Ukratko opišite scenu koja prekida Anino razmišljanje o Peteru. Opišite trenutak oproštaja s Anom. Razmislite koju ulogu ima Anina rečenica "Papir podnosi više od čovjeka" na kraju ovoga dijela isječka iz filma. Scenarij i knjigu snimanja napisali su vaši vršnjaci, autori igranog filma Draga Ana. Film je nastao prema dnevniku Ane Frank. Poveznica za film glasi bit.ly/3d9hj. Usporedite svoje odgovore. Čuju se glasni i snažni koraci. U sklonište upada policija, pretražuju dokumente. Vidi se vlak u koji na silu ukrcavaju ljude za logor. Ana prolazi kroz kamenita vrata i nestaje na osjetljenom dijelu. Rečenica "papir podnosi više od čovjeka" na ljude prenosi snažne Anine osjećaje i opomenu za budućnost. Istražite i otkrijte na temelju pročitanih tekstova i pogledanoga isječka iz filma razliku između završetka odlomka iz dnevnika Ane Frank i isječka iz filma Draga Ana. Ana svoj dnevnik završava u skloništu. Film donosi i priču o uhićenju. Ana nestaje u svjetlosti. Zaključite koja je uloga redatelja u filmu tijekom adaptacije. Redatelj često sudjeluje u pisanju scenarija i knjige snimanja. Tijekom adaptacije može unijeti veće ili manje razlike. Katkad se neki dijelovi književnog dijela potpuno mijenjaju ili izostavljaju
ili se umeću dijelovi kojih u knjiženom dijelu nema. Uočite i zapišite. Četiri sličnosti između knjiženog dijela i filma. To su tema, ideja, priča, razvoj fabule, događaj i likovi, odnos među likovima. Tri razlike između knjiženog dijela i filma. Osnovno, temeljno izraženo sredstvo književnosti je riječ, a filma uz riječ, slika i zvuk. Čitajući dojam, doživljaj lika isključivo je rezultat čitateljeve mašte, a u filmu je izbor redatelja. Ne može se svaka rečenica iz književnog dijela izraziti filmskim kadrom, katkad je za to potrebno i nekoliko kadrova i obratno. Pogledajte isječak iz filma, pričajmo glasnije, možda će nas čuti, i napišite bilješke prema zadanim smjernicama. Opišite krupni kadar koji naglašava strašnu sudbinu ljudi nakon pada atomske bombe na Hirošimu. Zaključite koja je simbolika toga kadra. Navedite na koji je način prikazan povratak života. U jednoj rečenici opišite što prikazuju kadrovi u kojima autorica teksta Nika Pulik iznosi borbu sa Dako s bolešću. Pričajmo glasnije, možda će nas čuti, dokumentarno je eksperimentalni film prema dijelu Sadako hoće živjeti, a nastao je nakon snimanja igranog filma Pjev ždrala. Svaki čovjek je jedna zvijezda u svemiru koja ima vlastiti sjaj. Kako se nasmijati punim srcem. Njihov glas svuda poznat i daleko se čuje. No oni ponekad nisu toliko snažni pa ne uspijevaju doći do srca svake osobe. Govorimo glasnije, možda će nas čuti. Godina kasnije posljedice su postale vidljive. Sadako je oboljela od posljedica gama zračenja. Njezin je život iz igre postao danonoćna borba za opstanak. Tisuću ždralova bili su ulaznice za novi život. Život bez boli. No Sadako nije uspjela. 990 ždralova nije bilo dovoljno. Zatvaraš se u svoj mali svijet koji više ne raspoznaje osmijehe. Kada zaklopiš oči, vidiš samo strah. Strah te vuče kroz hodnike patnje, potoke suza, stotine besanih noći. Zvukovi u glavi još su glasni. Maknuti se ruke su ušli, znate da se svi stišao. Ali sve samo postaje glasnije i glasnije. I kad je sve oko tebe tiho, u tebi je još buka. Ne možeš je stišati. Ne možeš od nje pobjeći. Odeš kroz tu glasnu tišinu koju samo ti čuješ. Usporedite svoje odgovore. Krupni kadar prikazuje šaku koja dočeka čovjeka i zgrabi ga. Čvrsto se zatvara. Simbolika kadra. Šaka prekida živote kao i atomska bomba koja je mnoge ubila. Povratak života prikazuje otvaranje šake i izlazak ljudi. Nastavak života. Kadrovi prikazuju igru sa ždralovima kroz različite planove, rakurse i usporeno. Pročitajte ulomak iz školske zadaće koju je napisala Paula Perić, 8. razred. Šutjela sam, ali sad je dosta. Tišina je jaka. Tišina je moćna. Tišina je bučna. Ona vrišti. Ona se bori iza tupih očiju koje gledaju prazno.
Iza slabih i ozlijeđenih pokreta krije se tišina. Kada govor zastane, stupi tišina. Tišina koja je katkad toliko bučna da se u njoj izgubi sav smisao, sve izgovorene i neizgovorene riječi. Tišina je jaka, tišina je moćna, tišina je bučna. Ona vrišti, ona se bori. Tko sam ja? Jesam li to ja? Pogledajte eksperimentalni film Oči šute i riješite zadatke prema zadanim smjernicama. Razmislite i napišite što je bio najveći izazov za autore filma o adaptaciji teksta, pisanju scenarija, prema tekstu Šutjela sam, ali sad je dosta. Obrazložite svoje mišljenje. Otkrite na koji su način kadrovi snimani. Navedite dva primjera. Zaključite što su autori filma postigli takvim kadrovima. Film je nastao prema ulomku iz eseja Šutjela sam, ali sad je dosta, a snimili su ga vaši vršnjaci. Tišina je jaka. Usporedite odgovore. Najveći izazovi bili su snimanje razmišljanja učenice i snimanje apstraktnih rečenica. Kadrovi su snimani na neočekivan način, kroz plastičnu čašu ili kroz različite plastične boce. Takvim kadrovima autori su naglasili neizvjesnost, košmar misli i razmišljanja. Apstraktno znači zamišljeno, misaono. Mislim da vam sljedeći zadatak neće biti težak. Zaključite i zapišite što donose scenarij i knjiga snimanja. Scenarij donosi priču po scenama, kratki opis događaja, likova i zvukova. Knjiga snimanja donosi video i audio stranu na stranici, razradu scena po kadrovima, mjesto i vrijeme, vrstu plana, rakursa i pokreta kamere. Detaljan opis događaja, likova i zvukova u svakom kadru. Navedite bitnu razliku između kadra i scene. Kadar je jedan neprekinuti snimak kamerom. Scena, jedan ili više kadrova, a mijenja se s promjenom mjesta snimanja. Razmislite, odgovorite i provjerite svoje odgovore. Plavo je točan odgovor, zeleno netočan. Adaptacija je pisanje kratke priče prema filmu, taj je odgovor netočan.
Adaptacija je pretvorba književnog dijela u film. Odgovor je točan. Sinopsis je kratka priča za film. Odgovor je točan. Netočno je, sinopsis je razrada scena po kadrovima. Scenarij donosi vrstu planova, rakursa i pokreta kamere. Odgovor je netočan. Scenarij donosi opis po scenama, mjesto i vrijeme, kratki opis scene. Odgovor je točan. Književno djelo i film uvijek su isti. Odgovor je netočan. Književno djelo i film mogu se više ili manje razlikovati. Odgovor je točan. Nadam se da vam je današnje gradivo, kako se to kaže, sjelo. Provjerite sami. Procijenite svoje današnje zalaganje na satu. Pored tvrdnje s kojom se slažete, na filmsku klapu upišite da. A pored one s kojom se ne slažete, ne. Razumijem što je adaptacija. Uočavam razloge pretvorbe jezika književnosti u filmski jezik. Razlikujem scenarij i knjigu snimanja. Prepoznajem ulogu redatelja tijekom pretvorbe književnog dijela u film. Nadam se da vam je današnje gradivo pokrenulo maštu i da se i sami želite okušati u kreativnom stvaranju. Zato slijede zadaci za samostalni rad. Izaberite jedan od ponuđene tri. A prvi zadatak glasi: izaberite jedan kratki odlomak iz svoje čitanke i napišite prema tom odlomku scenarij i knjigu snimanja. Drugi zadatak je malo neobičniji. Izaberite jedan odlomak iz svoje školske zadaće i napišite scenarij i knjigu snimanja. Treći zadatak radite u paru. Razgovarajte o temi, o ideji. Napišite zajedno sinopsis, kratku priču. Zatim se podijelite i napišite scenarij i knjigu snimanja. Bude li vas to veselilo, možete prema njima snimiti mobitelom i kratki film. Razmislite, razmaštajte svoje ideje, vi to možete. A da vas ja ne bih ometala svojim prisustvom i zavirivanjem, ostavljam vas u umjetničkom nadahnuću. Do nekog sljedećeg sata, doviđenja.